Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledajmo za koje to iznose večeras igramo. U ovom 99. kolu igramo za jackpot u iznosu od 5.291.596,62 kuna. A u igri Joker jackpot iznosi 500.000 kuna. Igrajte Joker, igru koja daje najviše jackpotova. Pogledajmo večerašnje brojeve. 8 7 5 4 3 4 Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 8 7 5 4 3 4 Odigraj božićnu srećku i koristi svoju sretnu karticu prilikom kupnje, jer u prosincu čekate bonus. Sretno svima! Evo i prvog broja, 44. Dvadeset pet, četrdeset pet, trideset tri, dvadeset, dvadeset tri. I dopunski broj je 4. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 5, 20, 23, 33, 44, 45, a dopunski broj je 4. Vrijeme je sada za poruke Hrvatske lutrije. Vesna iz Primoštena. Zbunjeno. Iznenađeno, šokirano. Loto 7 euro jackpot. Igram pa šta dođe. Druga šansa. Početak nečega novoga. To je druga šansa. Nadat se iznenađenju. Zadovoljstvo, gušt. Igrajte. Kratko i jasno. Pogledajmo dobitke ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Nisu pogođene ni šestica, ni dobitak 5+1, ali zato su tu ostali vrijedni dobici. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 500.000 kuna, dok šestica iznosi 5.300.000 kuna. Sutra ne zaboravi odigrati Bingo 15 od 90, jer Super Bingo 33 iznosi 4.300.000 kuna. Prijavi se i na Bingo Čaroliju. Sretno svima! Poštovani gledatelji, do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u ovom 99. kolu igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 5, 20, 23, 33, 44, 45 i dopunski broj je 4. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500 tisuća kuna, dok šestica iznosi 5 300 000 kuna. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg kola. Lijep pozdrav.